Moj bratić ima novu zaručnicu. Pa dobro, Bože, možeš mi reći ime, koliko ima godina? A Paola, kaj bi ti to mogu govoriti? Pa ne mogu ja ti govoriti, to si ono... Tatić ima novu zaručnicu. Pa dobro, Bože dragi, možeš mi barem reći kako se zove. I koliko ima godina. Mislim, nije mala stvar da moj bivši muž ponovno ulazi u brak. Pa Paola, kaj bi ti ja to sad smio govoriti? Ne mogu ti to reći, stvarno. To su ti odvjetničke tajne, razumiješ? Postoje granice koje ne smijem prijeći. Imam profesionalnu odgovornost, ne mogu povrijediti povjerenje klijenta. Aha, znači ne možeš. Ali kako onda znaš za tatino vjenčanje? Mila moja ljubavi, nisam ti htio ništa skrivati, ali evo. Napravio sam ti sok, uzmi si. I, da, jučer sam se možda malo izlajao. Onako, usput, dok smo razgovarali o vama i o tim zarukama. Ti si to rekao? Ti. Pa naravno. A znaš što? Neće on više ni mene sramotiti, ni ponižavati pred svima. Gotovo je s tim. Gle, on stvarno samo pokušava sve riješiti na miran način. Želi ti omogućiti ono što već dugo tražiš, razvod. Bez natezanja, bez dodatne drame. Tako je. Tako je. Želim razvod braka i dobit ću ga. Ovaj put stvarno hoću.